odvjetnicu, kako ocjenjujete današnji odbor za početak, je li dalo odgovore na pitanja koja ste vi htjeli čuti? Odbor kao odbor, puno politiziranja, nedovoljno sadržaja, pogotovo onog presudnog i meritornog. Netko od vas je pitao je li ovo poraz? Da, ovo je poraz. Ovo je poraz svih nas. I političara, ali i svih građana. Od tri grane državne vlasti jedna ne funkcionira. Što to zapravo znači? Kao što smo rekli da građani glasaju nogama, time što odlaze iz ove države, jer su svjesni da u njoj njihov glas više ne vrijedi, za njih u ovoj državi nema mjesta, tako i ljudi iz sustava ogluho na javni natječaj šalju poruku da ljudi na čelnim pravosudnim funkcijama, na tim funkcijama, više ne mogu obavljati ono što bi ta funkcija trebala. Ovakva Hrvatska nikada ne bi zadovoljila kriterije za ulazak u Europsku uniju, onako da nas se baš temeljito i pošteno provjerava. E tko je za to kriv? I prije sam govorila, uz sve opravdane kritike na rad Zlate Hrvoj Šipek, da se s njenim odlaskom, bilo da je riječ o smjeni, o ostavci ili o njezinom nejavljanju na natječaj za novi mandat, da se ništa ne mijenja. A ništa se ne mijenja od vremena Dinka Cvitana, jer se na jedne te iste probleme iz godine u godinu upozorava u izvješćima glavnog državnog odvjetnika. E sad, jedna izjava bez rukavica i bez uobičajenog onog političkog konteksta. Što bi trebao napraviti predsjednik vlade koji se doista želi boriti protiv korupcije? Što bi napravio aktualni predsjednik vlade da i sam nije u korupciju upleten, s obzirom da ima ispred nosa plinske afere 1, 2, čitav niz ministara koji se trenutno nalaze u nekoj od faza kaznenog postupka. Kažem, nakon što ima i činjenicu da se iz godine u godinu USKOK i DORH na jedne te iste stvari žale, strukturne stvari, počevši od infrastrukture i opreme pravosudnih zgrada, pa do rupa u kaznenom zakonu i zakonu o kaznenom postupku, pa do nezadovoljstva kadrova, ne samo plaćama, nego i sveukupnim statusom. Pozvao bi glavnu državnu odvjetnicu, i to na jedan javni sastanak, ovako pred medijima, pred kamerama, da glavna državna odvjetnica ili odvjetnik izađe sa svojom listom zahtjeva. Doslovno bi pred novinarima predsjednik vlade koji nije korumpiran i koji se protiv korupcije želi boriti, pitao gospođo ili gospodine glavni državni odvjetniče, recite mi što vam sve točno treba. Pa taman da traži helikopter. Ali nakon toga bi se napravio jasan plan, pa bi se reklo što se može napraviti u mjesec dana, u pola godine, u godini ili 4 godine koliko obično traje jedan mandat. I onda bi se tražili rezultati. Pa bi mi onda znali je li problem u čelnoj osobi u pravosuđu, bilo u USKOK-u, bilo u DORH-u, koji nema snage, koji nema volje, koji nema integriteta i znanja, ili je problem negdje drugdje. A istu stvar bi nekorumpiran predsjednik vlade napravio i sa predsjednikom Vrhovnog suda, pa pitao gdje nam šteka u pravosuđu. A onda bi to isto podržala i vladajuća većina, ali i dobar dio opozicije. Svako bi se javno izjasnio što nam to u ovoj državi nedostaje, pa bismo vidjeli tko uopće o tome ima ili nema neka znanja. I onda bismo mogli reći da institucije rade ono što se od institucija očekuje. A ovako imamo, dužno poštovanje, jako puno laprdanja, a jako malo rezultata. Kaže gospođa Hrvoj-Šipek da oni osjećaju da nemaju društvenu podršku. Znači li to da je Vanja Marušić otišla i nije imala društvenu podršku? Neću spekulirati o razlozima zašto je otišla, ali tada nam je trebao zazvoniti alarm i zvonu za uzbunu, očito nije. I Vanja Marušić nije ni prva ni zadnja u nizu. Čitav niz ljudi koji su ipak pokazali neke rezultate, kakve god oni bili, jednostavno nestaje. I nakon nekog vremena nitko za te ljude više niti ne pita. Treba li nam podrška sustava? Da, treba nam podrška sustava. Ali trebaju nam jasno definirani, precizni zahtjevi. Sročite rečenicu, što je to točno? Ako je to jedan od prijedloga koji se danas čuo, da primjerice državnom odvjetništvu treba omogućiti pravo na žalbu na odluke sudova o nepotvrđivanju optužnice, a recite mi gdje je onda problem? Je li stvarno toliki problem sročiti jednu
rečenicu izmjena i dopuna nekog zakona? Je li problem promijeniti koeficijente? Kažem da se u javnom prostoru doista vrlo često onako paušalno govori. Svi su korumpirani, nitko ne valja. To je točno utoliko što doista imamo jako puno korupcijskih afera. Ali onog trena kada ćemo početi i mi u politici naše glave stavljati na panj, na način da kažemo ovo su rješenja s kojim se takvo stanje mijenja, apsolutno ništa neće krenuti na bolje. I da, tu je bitna uloga medija, da, tu je bitno i građanima objasniti za kako se oni državu trebaju boriti i kome dati, a kome jednostavno nikad više ne dati povjerenje.